A zašto vjerujem? Jer je tako bolje i lakše i sretnije. Ali ja znam da Bog u mom životu djeluje i puno suptilnije i puno češće nego što ja mislim. Ali eto, na nama je da se trudimo, dakle da nekako Bogu pomognemo da sami sebe izbavimo, eto, na neki čudan način. I kad Isus kaže, ako bilo komu da si pomogao, meni si ovoga pomogao, to je stvarno istina, a to je zaista istina. Bože, pa ti nemaš ukusa s kim se sve družiš, evo naprimjer sa mnom, ali svi smo mi vrijedni u Božjim očima. Svi smo dobri, ispod svake te ljušture, kako bi ja rekla, ljudske, je dobrota. Samo treba doći do nje. Samo što vjerujem, jer je tako bolje i lakše i sretnije. Ali ja znam da Bog u mom životu djeluje i puno suptilnije i puno češće nego što ja mislim. Ali eto, na nama je da se trudimo, dakle da nekako Bogu pomognemo da sami sebe izbavimo, eto, na neki čudan način. I kad Isus kaže, ako bilo komu da si pomogao, meni si ovoga pomogao, to je stvarno istina, a to je zaista istina. Bože, pa ti nemaš ukusa s kim se sve družiš, evo naprimjer sa mnom, ali svi smo mi vrijedni u Božjim očima. Svi smo dobri, ispod svake te ljušture, kako bi ja rekla, ljudske, je dobrota. Samo treba doći do nje. Samo zbog toga što na vlastitom primjeru vidim, baš bi rekla, čaroliju, čaroban način na koji vjera djeluje, zato vjerujem i zato volim pričati o tome. Uvijek mi Bog otkriva toliko toga što trebam popravljati i to me nikada kraja nema. Poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, pred vama je 307. izdanje emisije Zašto vjerujem, prvo u mjesecu u svibnju 2013. godine. Razgovarat ćemo s kantautoricom duhovne glazbe Marijanom Zovko. On daje snagu i kad dođe opet loše, ja znam da on zna razlog tome i da će me on, da će on tu, on je već moju bolest preobrazio u milost, u blagoslov, jer evo, nosim taj križ, ispred sebe ga prigljuljem, ne nosim ga na leđima. Zašto je nakon škole redovito sračila u crkvu? Kako je glazbom počela slaviti Gospodina? Može li se Isus utepati? Kolika je snaga s kojom je Bog drži? Za koje riječi svoga sina Dominika vjeruje da ih je Isus čuo? Kako je bolest Gospodin preobrazio u milost i blagoslov? Zašto još nije uspjela napisati pjesmu Nevjerni Toma? Zašto vjeruje Marijana Zovko? Marijana Zovko je od rođenja u Njemačkoj. Tamo su mi roditelji došli 70-ih godina kao gastarbajteri i raditi. A odgojena sam u tom ozračju. Išli smo na svete mise i na hodočašća. I kao malom djetetu se već budila vjera. Znači, ona je meni baš od malih nogu darovana. Često puta bi kao dijete, mene bi mama znala tražiti poslije škole, gdje tako dugo ostajem, ja bi se poslije škole svratila u crkvicu i u tišini bila sa Isusom i pred Gospom se molila i onda bi došla kući na ručak. Ne znam što se to dogodilo u mom srcu, ali ja mislim da je to baš ono darovano, baš je darovano od malih nogu. Kao djevojčica sam bila dosta poučena i nije bilo uvijek lako u tom društvu i možda sam i tad već tražila istinu, tražila ljubav. Ta, za nju osobita kapelica koja se zove Marienkirche, posvećena je Mariji, nalazila se preko puta osnovne škole u gradu Laubheimu u Njemačkoj. Naša gošća nije imala više od 9 godina. I čudno je to, ja sad u ovih godina tako kad pričam sa svojim roditeljima, zašto je to tako bilo, i tako sve skupa. Ja sam naime rođena sa srčanom bolešćom i operirana sa 6 godina na srcu. I zbog toga, tako meni mama kaže, da sam baš bila zbog toga isto privučena, eto, molitvi i jer su se i oni puno molili za mene i za sve skupa ili tako. Ne znam, evo, to je već od baš ono od djetinjstva i svi su bili drugačiji. Ja sam stvarno sama bila djevojčica da mene prijateljice ovako sa strane bi uvijek gledale zašto ja to tako idem. I to uvijek sam bila sama sa tom mojom vjerom.
I kada danas sebe vidi u vodama duhovne glazbe, možda bi se i moglo reći da ju je Gospodin pripremao za takove korake. Jer priznata je i cijenjena i u njezinim pjesmama se osjeća da progovara vjera. Je, zasigurno me je tako pripremao. Pa tako sam i pod misom, jel, kad bi pjevala pod misom sa župom, me je orguljaš ono, pozvao k sebi na kor, pa ti imaš lijepi glasiš i tako to. Onda sam počela tako pjevati, volila sam pjevati pod svetom misom i tako da sam počela svirati harmoniku, gitaru i u tom zaljubljenošću, ja ću reći sad zaljubljenošću kao prvo u glazbu i u Isusa, u toj vjeri sam se zatvarala u svoju sobicu i tad sam počela nekako kao tepati Isusu na gitari, ono, pjevati Pružimo Bogu ruke, i to su pjesmice koje su baš ono iz čistog djetinjastog srca izašle. Što podrazumijeva pod biti zaljubljena u Isusa, pitali smo Marijanu Zovko. Mene kao dijete, i to evo i dan danas, ja Isusa vidim kako on hoda ovim svijetom i sve nas grli i sve nas ljubi i sve nas voli i sve nas hoće privući svome srcu i učiti dobrotu i ljubavlju i da budemo dobri ljudi, evo to. I u djetinstvu to me nekako uvijek privuklo kao iz filma, ono, kao da on ide, jeli, cestom i sve poziva k sebi. Evo, dođite, slušajte me. Ja ću vam reći kako se ljubi, kako se voli. I, evo, zato sam zaljubljena, baš kao ono zaljubljena u Isusa. Rekli smo joj da nas stilom pripovjedanja podsjeća na papu Franju, što je vrlo razveselilo i nasmijalo. Prepričali smo joj naime njegovo iskustvo iz Buenos Airesa. Nije imao djelatnika u nadbiskupiji koji je svaki dan na početku i na kraju radnog vremena govorio samo Isuse, Isuse. Kada ga je tada nadbiskup Bergoglio upitao zašto to govori, odgovorio mu je da je tako se osjećam jači i sigurniji jer znam da Isus pokre mene. Na tome tragu mi doživljamo njezina razmišljenja, dodali smo. Je, to je u biti ona snaga koja mene, evo, i drži. Spomenula sam iz početka da sam operirana na srcu. Moje djetinjstvo, ja sam bila dobro, ja sam bila zdrava i sve to bilo skupa, ajde dobro, nisam smjela puno raditi sporta i tako, ali nisam se ja toliko tome obazirala. Međutim, slijedilo je, moje 24. godine sam se udala, jako mlada, hvala dragom Bogu, i u 26. godini sam dobila sina Dominika i tad mi se zdravstveno stanje, nažalost, jako, jako pogoršalo. Mi smo svi mislili da će tu trebati kao još jedna druga operacija, jer se to naslutilo da će trebati, ali nažalost se pojavila još jedna druga dijagnoza na srcu, slabljenje srčanog mišića, točno kardiomiopatija. I tad su mi puklo i ono, transplantacija. To je slomilo mladu osobu koja je tek osnovala obitelj i krenula u život. Šta sad, Isuse? Šta sad? Dominik mali. I tako kako sam bila loše tih par mjeseci, baš sam bila loše, voda se nakupljala, jetra napuhala i tako dalje. Uglavnom, moja mama je okupila žene na molitvu, molitvene zajednice su se molile za mene, ali posebno me je moj sin dotaknuo. Jednom je igrajući došao u moju sobicu i rekao, mama, ja bi se igrao s tobom. Ja ono, ne mogu. I on je došao, zavio jedan papir, drugi papir i zalijepio u oblik križa, zalijepio na zid pored mene, stao pred njega i kaže, Isuse, ožavi moju mamu da se opet igra sa mnom. A ne da je samo u meni puklo, već je izgleda Isus to čuo. To je stvarno, evo, meni dan danas liječnici govore da je to u biti začuđujući ishod te bolesti, jer kardiomiopatija ide samo prema dole, nema tu poboljšanja u biti, ali sigurno su mi lijekovi tad pomogli, sve to skupa, ali da sam ja danas dobro, Isus, On me podigao i zato
ga hvalim i slavim svojim pjesama nadalje. Evo, imam pjesmu Ritam srca koju mi je napisala Sanja Bardov Novog Svitanja, a kad je ona pisala te stihove nije ni znala isto moju cijelu priču od moje bolesti, tako da ma Bog to sve ono kao mozaik stavlja pred mene da jednostavno znam, to je moj put, ja moram ići tim putem svjedočenja. I poticati ljude da se vrate i otvore Bogu i prepuste mu svoj život, jer tako je najbolje. Kad god nastupa po župama, redovito svjedoči, te rado voli reći da se toliko ne boji za svoje tjelesno zdravlje koliko za duhovno. Srce mora biti čisto, srce mora biti puno ljubavi i tad Isus iscjeljuje. Ja evo, znam reći, prigriljujem svoj križ. Ne stavljam svoju bolest kao teret križa na svoje leđa. Teško puta mi bude teško. Da bi najradije molila Isuse, daj sad i više dosta, ne mogu se više. Stomagina pectoris i sve što ja i dalje imam, da se s tim više borim, ali On daje snagu i kad dođe opet loše, ja znam da on zna razlog tome i da će me on, da će on tu, on je već moju bolest preobrazio u milost, u blagoslov, jer evo, nosim taj križ ispred sebe, ga prigriljujem, ne nosim ga na leđima. Gdje je Dominikov križ sad? On je i dalje kod mojih kreveta, mada više ne visi jer je to on sa tesicom je li zalijepio, ali on je u ladici pored moga kreveta i nećete vjerovati, to je dijete bilo možda 2-3 godine, tek je progovorio. I ovako kada mi dođe teško ili nešto, opet se malo pogoršaje stanje i tako, onda on se sjetio nedavno, baš kaže, mama, di ti onaj križ? Ti ti onaj križ. Viš kako dijete pamti. Jel, mama, da sam se iza tebe molio? Važno je, evo, sad ću progovoriti kao majka, kao odgojiteljica. Nisam ja 100% savršena. Ja griješim. Vjerujem i u odgoju, u svemu tome. Ali, evo, dolazim iz Njemačke. Reći ću iz hladne Njemačke. Vjera je tamo aka. Kao da je skoro i nema. I ne tinja. I tu odgojiti djecu da se znaju s tim nositi, da je bolest, patnja, križ sastav života, ne može bez toga. Nema čovjek, ja nisam još nikoga srela da je rekao, meni je super, ja nemam nikakvih briga. Ali to prihvatiti i to sjediniti sa Kristom i ići s Kristom i biti u njemu, sve će biti lakše. Sve mogu u Isusu Kristu koji mi daje snagu. Ti dao si mi život na dar, ritam na dar, ritam srca. Ti dao si mi život na dar, ritam na dar, ritam srca. Babam bibam, babam bibam, babam bibam, babam bibam, babam bibam, babam bibam, babam. Tvoj ga je dodir, Bože, i sjeća.
zašto vjerujem. Neodozić, ovam uvršno si razmišlja o tom pitanju, iskreno. To je dio mene. Ne ima racionalnog i razumnog razloga. Teško je to govoriti. To je od uvijek u meni. Tu sam pronašla snagu, hrabrost, tu sam pronašla sebe. Nisam razmišljao zašto vjerujem, ali vjerujem. Govoreći kao katolik i kao pripadnik crkve, mogu reći fakat da sam ponosan što vjerujem. Poštovani slušatelji, naša gošća je kantautorica duhovne glazbe Marijana Zovko, čije smo pjesmu Ritam srca upravo čuli. Srce mora biti čisto, srce mora biti puno ljubavi i tad Isus iscjeljuje. Iskustvo žive vjerelom i svakoga, ali ga u isto vrijeme i jača, te možemo onda svojim primjerom i druge tješiti. Važno je svjedočanstvo, pa tako i njezino bolesti, ali nije to nimalo lako nositi. To je zapravo doslovno svaka minutna i svakodnevna borba. Ipak križ je, kako reče, ispred nje, a ne na njezinim leđima. Isus u svemu daje dovoljno znakova kako bi znali koliko je u biti velika ta Božja ljubav. Je, zasigurno. Evo ja padam u sumnju. Reći ću sad, prije 2 godine mi se dogodilo, molim se, jeli, i tako, nekad mislim, pa možda sam i prolupala, možda ja to i previše očekujem od Isusa, da ja sad njega čujem, vidim, moram ga opipat, moram ga čuti i tako dalje. Uglavnom, ta moja bolest mi je učinila na srčnom mišiću 2-3 infarktne rane, jer imam ginopektoris i ostavljaju rane na srčanom mišiću. I zbog toga, kad god ja osjetim bol, strahujem nešto još dalje ići, recimo stepenicama, trčati, hodati i tako to, jer to mi stvara napor. Tako je prije par godina imala u Međugorju silnu želju popeti se na brdo Križevac, iako je znala da to nije najvažnije, budući da se tamo može biti i u duhu, ali ipak ju je vukla ta želja. I u toj mojoj meditaciji i molitvi kao da čujem unutarnji glas koji mi govori: Marijana, gledaj svoje srce u mojim rukama. Gledaj svoje srce u mojim rukama i polako tvoje rane nestaje. Gledaj. Ja opet iza molitve, ma daj, to ti sebi umišljaš, ništa to. To ti sebi stvarno nekad misliš, možda čovjek može sebi neke stvari umisliti. Pa tako sam i ja sebi to mislila. Međutim, dođem ja to ljeto u Međugorje, nakon mise slijedilo i klanjanje, presveto pred na oltaru i opet ja gledam prema Križevcu, ajme meni kako bi volila ići na Križevac, ali čuj, ako dobijem još jednu ranu, nije to tako neopasno, jeli? I opet meni Isus kao prog, nemaš više rane, ti možeš ići. Čujem taj unutarnji glas, ali opet ja ne vjerujem. Vratila se u Njemačku i odmah nazvala kardiologa da je pregleda, jer željela je znati koliko ima rana na srčanom mišiću i ima li novih, jer srce ju je i dalje boljelo. Ja je ušla u magnetsku rezonancu, izašla nakon 2-2,5 sata napolje, bila izmučena i tako to. I stoji doktor pred menom i kaže: gospođo Zovko, ja vam ovo ne mogu objasniti. Šta, molim, ne možete objasniti? Muž je bio pored mene, držao me za ruku, on ponavlja: gospođo Zovko, ovo vam medicinski nije objašnjivo. Šta? Vaše 3 rane koje ste imali nema više. Nema. Ja sam ostala tad bez teksta, samo što sam u sebi rekla: Isuse, hvala ti i oprosti što sam nevjerni Toma. I od onda pišem pjesmu Nevjerni Toma i pišem je, ali mislim da će ona biti samo za mene, za koju god nemam pojma. Možda bi trebala dati nekome da mi tako napiše, jer nemam ja tih riječi hrvatskih, ipak sam gore rođena, nemam ja taj vokabular. Ali evo, što hoću reći, izašla sam iz te bolnice. Jer doktor mi je rekao, ne mogu vam ja to objasniti. I poslije dolazim s svom profesoru, doktoru, recite mi. I on kaže mome mužu isto: čujte, vašoj ženi smo mi prije 10 godina htjeli transplantirati srce. Kaže, mi samo možemo to zahvalnošću prihvatiti.
Onda sam sam pokazala prstom prema gore, ne možeš ti doktoru to reći. Ih pete, ja sam rekla, ih pete. Molila sam. Samo sam mu dala znak, vi ne znate, ali ima netko ko zna. Što mi je najljepše u vjeri? Wow, jučer sam bila na klanjanju. Isus, on, zato što je on živ. Zato što se mogu ne nahraniti samo riječ u njegovom, nego što mogu doći i u Eharistiji se nahraniti i okrijepiti. To u riječju, naravno, a onda to. Volim otići u tišinu svetog hrama, u crkvicu, samo se sjest. Ne moram ni moliti krunicu, ne moram ja sad otvarati molitvenik, samo sjediti i osluškivati. Što se tiče pjesama duhovne tematike, Marijana Zovko nam govori da voli svoje autorske, jer su one nastale iz te cijele životne priče. Sve su one u toj moje molitvi, meditaciji i dok sam tražila Isusa, ti si put, istina i život. Ona mi je, ja mislim da je baš ono, dok gledam u tvoj križ Isuse, a suze polako klizan iz obraze. Iz tvog srca potekla je krv i voda za spas svim nas. A onda, što se tiče baš ono duhovnih pjesama, da te samo dotaknem, ona mi je sad pred raspelo ili kada je klanjanje, stvarno je tu Daniela Sisgore Morsa napisala pjesmu Dotiče. I vidim, gdje god krenem u Njemačkoj isto, da je svugdje tražena ta pjesma. Upravo zato pitali smo može li osjetiti razliku između jedne takozvane takove pjesme i one koja je vrhunski odrađena, ali samo na zanatskoj razini. A ta će pjesma zazvučat, ali ako nema srca, nema duše, nema ono istinskog dodira, to će se osjetiti. U ovome razgovoru vrijeme je stiglo i za Bibliju. Svaki puta u emisiji Zašto vjerujem, slikovito rečeno otvorimo neki drugi pasus i pročitamo neki drugi citat, tako i ovoga puta. Evo kada se Isus pokazao svojim apostolima nakon uskrsnuća, to mi je, kad ga nisu prepoznali. Meni su najdraži tako kada je Isus hodao i propovijedao. To mi je ono baš evanđelja, to upijam. A za kraj još nam je i ovo rekla, kao svoje zaključne misli. Moja poruka, u biti sam sve to toliko toga rekla u ovome. Ja znam da svaki čovjek ima svoje poteškoće, pa ovaj svijet je stvarno postao biti užurban i okrenut više materializmu i nemam tih riječi, ali moram očuvati ono što je Isus, zašto je Isus uopće došao. On je došao da nas vodi putem k svetosti. I tu, kad bi čovjek svako na sebi malo poradio, obratite se evanđelju. Vjerujte evanđelju, vjerujte da je Isus ljubav i da će svaki križ kojeg dobiješ, ako ga uzljubiš, ako ga uzmeš pred sebe, a ne na leđa, da će te on preobraziti i voditi prema spasenju. S nama je bila kantautorica duhovne glazbe Marijana Zovko iz Laufheima u Njemačkoj. Srce mora biti čisto, srce mora biti puno ljubavi i tad Isus iscjeljuje. Čuli ste kolika je snaga s kojom je Bog drži i za koje riječi svoga sina Dominika vjeruje da ih je Isus čuo. Snimku potražite na...